Sura 5. El Maide, trpeza. Ovo poglavlje objavljeno je u Medini i sadrži 120 ajeta. Ime je dobilo prema priči o trpezi spomenutoj u ajetima 112. do 115. U poglavlju je izloženo više pravila, uključujući dopuštenu i zabranjenu hranu, lov tokom hodočašća i zavještanje nasljeđa tokom putovanja. Spominju se i Božji savezi sa Židovima i kršćanima, uz konstataciju da su ti savezi opetovano kršeni. Vjernici se pozivaju da se povinuju Božjoj odredbi onako kako ju je priopćio poslanik. Ovdje su detaljno navedene neke teme kojih se Kur'an dotaknuo u prethodnim poglavljima, uključujući nadoknađivanje prekršene zakletve, svetost ljudskog života i Isaovu ljudsku prirodu. U ime Boga, milosnika, svemilosnoga. O vi koji vjerujete, vjerno ugovore ispunjavajte. Dok ste pod ihramom, dozvoljena vam je kao hrana sva stoka, izuzev one koja vam je navedena u Kur'anu kao zabranjena, ali vam nije dozvoljeno loviti. Uistinu, Bog propisuje ono što hoće. O vi koji vjerujete, nemojte podcjenjivati Božje odredbe vezane za hadž, kao ni sveti mjesec, ni žrtvene životinje, zajedno s ogrlicama kojima su obilježene, niti pak ljude koji su se zaputili ka svetome hramu, želeći zadobiti kakvu blagodat svoga gospodara i zadovoljstvo, i tek kad se riješite i hrama, možete loviti. I neka vas nipošto prezir koji osjećate prema nekim ljudima, zato što su vam onemogućili pristup svetome hramu, ne navede da prekoračite granice dopuštenoga. I pomažite se međusobno u dobročinstvu i bogobojaznosti, a nemojte jedni druge podržavati u grijehu i nasilju. I čuvajte se Boga, jer Bog uistinu žestoko kažnjava. Zabranjeni su vam lešina, krv i svinjsko meso, te ono što je u ime nečega drugog mimo Boga zaklano, kao i ono što se udavilo, što je umlaćeno, uginulo strmoglavljenjem, zbodeno rogovima ili rastrgano od zvijeri, osim onoga što očistite puštanjem krvi, te sve što je zaklano na višebožečkim žrtvenicima, i zabranjeno vam je gatanje strelicama. To vam je grijeh. Danas oni koji poriču u očaj zbog vaše vjere padaju, i zato ih se nemojte bojati, nego se mene bojte. Danas sam vam upotpunio vašu vjeru i upotpunio vam također svoju blagodat, i zadovoljan sam da vam Islam bude vjera. Međutim, ko bude pritjeran glađu, dakle, ne da se slobodno prepusti grijehu, neka zna da Bog mnogo prašta i da je jako milostiv. Pitaju te šta im je dopušteno. Reci, dopušteno vam je sve što je dobro, uključujući i ono što vam ulove životinje koje ste podučili lovu, omogućivši im da znaju nešto od onoga čemu je Bog vas poučio. Jedite ono što vam uhvate, spomenuvši pri tome Božje ime, i čuvajte se Boga, jer Bog doista brzo obračun pravi. Danas vam se dopušta sve što je dobro, i dopuštena su vam također jela onih kojima je data knjiga, kao što su i njima vaša jela dopuštena, i također dopuštaju vam se čestite vjernice, kao i čestite žene iz reda onih kojima je data knjiga prije vas, ako im date njihove vjenčane darove s namjerom da se
njima oženite, a ne da s njima bludničite ili ih za priležnice uzimate. Ako zanijeće vjerovanje, zaludu mu je ono što uradi i na onom svijetu bit će među gubitnicima. O vi koji vjerujete, kad htjednete namaz klanjati, operite svoja lica i svoje ruke do lakata, potrite glavu i operite noge do članaka, a ako ste džunupi, okupajte se. Ako pak budete bolesni ili na putu, te ako neko od vas obavi nuždu, ili se budete sastajali sa ženama, a ne nađete vode, pronađite čistu zemlju, pa njom svoja lica i svoje ruke potrite. Ne želi Bog ni u kojem slučaju da vam priređuje neugodnosti, nego vas hoće očistiti i svoju vam blagodat upotpuniti, kako biste bili zahvalni. I spominjite Božju blagodat kojom vas je počastio, ali i zavjet kojim vas je obavezao onda kad ste rekli: čuli smo i pokoravamo se. I čuvajte se Boga, jer Bog uistinu dobro zna šta se nalazi u grudima. O vi koji vjerujete, čvrsto uz Boga stojte, svjedočeći onako kako jest, i neka vas nipošto prezir koji prema nekim ljudima osjećate ne navede da nepravedni budete. Pravedni budite, jer je to bogobojaznosti najbliže, i Boga se čuvajte, jer Bog uistinu dobro zna ono što radite. Bog je onima koji vjeruju i čine dobra djela obećao, pripada im oprost i nagrada velika. A oni koji poriču i naše ajete lažnima smatraju, oni su džehennemska družina. Ovi koji vjerujete, sjetite se Božje blagodati prema vama, ono kad su neki ljudi bili već pružili ruke prema vama da vas ščepaju, ali on odmaknuo od vas njihove ruke. I čuvajte se Boga i neka se oni koji vjeruju u Boga pouzdaju. Bog je prihvatio zavjet Izraelićana, a dali smo inače da među njima bude 12 starješina. I Bog je rekao: uistinu ja sam s vama. Ako budete namaz klanjali i zekjat davali, te ako budete vjerovali u moje poslanike i pomagali im i budete Bogu dobar zajam dali, poništit ću zasigurno vaša loša djela i uvešću vas zasigurno u bašće pod dno kojih teku rijeke. Ali onaj među vama ko nakon toga bude poricao, s pravoga je puta zalutao. I zbog toga što su prekršili svoj zavjet, prokleli smo ih i njihova srca grubima učinili, tako da su u Tevratu mjesta riječima mijenjali i dio onoga čime su bili opominjani zaboravili. I izuzev malog broja među njima, neprestano ćeš kod njih nailaziti na nekoga ko će iznevjeriti, ali pređi preko onoga što rade i pusti ih, jer Bog uistinu dobročinitelje voli. I od onih koji govore: mi smo kršćani, također smo zavjet prihvatili, ali su i oni dio onoga čime su bili opominjani zaboravili. Pa smo zato do kijametskoga dana među njih neprijateljstvo i mržnju ubacili. I Bog će ih izvijestiti o onome što su radili. O sljedbenici svetih knjiga, došao vam je naš poslanik da vam objelodani veliki dio onoga iz knjige što krijete, ali će preko mnogo toga i preći, i od Boga vam dolazi svjetlo i jedna knjiga koja je jasna, kojom će Bog one koji nastoje steći njegovo zadovoljstvo
na puteve spasa uputiti i shodno svojoj volji iz tame na svjetlo izvesti i pravim putem ih uputiti. Zanijekali su oni koji kažu: Bog, to je Mesih, sin Merjemin. Reci, pa ko može išta protiv Boga poduzeti, ako on htjedne uništiti Merjemina sina Mesiha, kao i njegovu majku i sve one koji su na zemlji, kad Bogu pripada vlast i na nebesima i na zemlji, zajedno s onim što je između njih. On stvara što hoće i Bog sve može. I Jevreji i kršćani kažu: mi smo Božji sinovi i njegovi miljenici. Reci, pa zašto vas onda on kažnjava za vaše grijehe? Ne, nego ste ljudi kao i ostali koje je stvorio, kome hoće oprosti, a koga hoće kazni, i Bogu pripada vlast i na nebesima i na zemlji, zajedno s onime što je između njih, i kod njega sve završava. O sljedbenici svetih knjiga, nakon jednog razdoblja u kojem nije bilo poslanika, došao vam je naš poslanik da vam objašnjava kako ne biste rekli: nije nam došao nikakav navjestitelj, ni opominjač. Pa eto, došao vam je navjestitelj i opominjač, jer Bog sve može. I kad je Musa rekao svome narodu: o narode moj, spominjite Božju blagodat prema vama, jer je dao među vama vjerovjesnike i učinio vas vladarima i dao vam što nijednom narodu dao nije. I kad je rekao također: narode moj, uđite u svetu zemlju koju vam je Bog propisao i nemojte se vraćati natrag pa da se u gubitnike pretvorite. Oni su kazali: o Musa, u njoj je neki silan narod i mi doista nećemo u nju ući dok oni otuda ne iziđu, pa ako oni iz nje izađu, mi ćemo onda sigurno ući. Dvojica ljudi iz reda onih koji se boje zato što im je Bog svoju blagodat darovao rekoše: uđite im na kapiju, jer ako tako uđete, bit ćete sigurno pobjednici, i na Boga se oslonite ako istinski vjerujete. Oni rekoše: o Musa, mi doista nikad u nju nećemo ući dok se god oni tamo nalaze. Zato idite ti i tvoj gospodar pa se borite, a mi odavde nikud ići nećemo. On potom reče: gospodaru moj, ja doista nikome osim sebi i svome bratu ne mogu narediti, i zato nas razdvoj od naroda koji se griješenju prepustio. Bog na to reče: onda im se ona zabranjuje na 40 godina, tokom kojih će po svijetu lutati, i ti nemoj zbog naroda koji se griješenju prepustio tugovati. I ispriča im tačno prema istini ono što se dogodilo dvojici Ademovih sinova kad su prinosili žrtvu, pa je od jednoga bila primljena, a od drugoga nije. Ubit ću te, neka znaš, rekao je onaj drugi, na što mu je prvi odgovorio: Bog prima samo od onih koji se čuvaju. Ako bi ti i pružio na mene svoju ruku da me ubiješ, ja ne bih na tebe pružio ruku da te ubijem, jer ja doista od Boga, gospodara svjetova, strahujem. Želim zapravo da ti i moj i svoj grijeh poneseš i da među onima koji će u vatru budeš, jer to je kazna za one koji počine nasilje. I tako njegov nefs potaknu ga na ubistvo svoga brata i on ga ubi, postajući na taj način jedan od gubitnika. Nakon toga Bog je poslao jednog gavrana da čeprka po zemlji,
pokazujući mu kako da zakopa mrtvo tijelo svoga brata, i on, pokajavši se, uzviknu: teško meni, zar nisam u stanju biti ni poput ovoga gavrana, pa da mrtvo tijelo svoga brata zakopam? Zbog toga smo propisali Izraelićanima da onaj ko ubije čovjeka, a da to nije radi poravnanja ili zato što smutnju na zemlji pravi, kao da je sve ljude poubijao, dok onaj ko spasi nekome život, kao da je svim ljudima život spasio. Međutim, iako su im dolazili naši poslanici s jasnim dokazima, mnogi su od njih i poslije toga pravili po svijetu svakojaka prekoračenja. Za one koji se bore protiv Boga i njegova poslanika i nastoje posijati na zemlji smutnju, kazna je da budu ubijeni ili raspeti, da im se ruke i noge u nakrst poodsjecaju ili pak da se iz zemlje protjeraju. To bi za njih predstavljalo poniženje na ovome svijetu, a na onom svijetu čeka ih velika patnja. Osim oni koji se pokaju prije nego što ih se domognete, i znajte da Bog mnogo prašta i da je jako milostiv. O vi koji vjerujete, pričuvajte se Boga i tražite načina da mu se približite i borite se na njegovu putu kako biste spasenje postigli. Uistinu, kad bi oni koji poriču posjedovali sve što je na zemlji, pa i još toliko, da bi se iskupili od patnje na onome svijetu, ne bi im bilo primljeno i sljeduje ih bolna patnja. Zaželjet će da izađu iz vatre, ali neće iz nje izaći, jer ih sljeduje patnja koja je trajna. Kradljivcu i kradljivici odsijecite ruke, kao kaznu za ono što su učinili i upozorenje od Boga, a Bog je moćan i mudar. Pa ko se pokaje poslije nasilja koje je počinio i popravi, njemu će Bog svakako oprostiti, jer Bog uistinu mnogo prašta i jako je milostiv. Znaj pouzdano da Bogu pripada vlast i na nebesima i na zemlji. Kažnjava koga hoće i prašta kome hoće. I Bog sve može. O poslaniče, neka te ne žaloste oni što se natječu u poricanju, kako oni koji su ustima izjavili da vjeruju, ali im srca nisu povjerovala. Tako i neki od Jevreja koji mnogo slušaju laži i neke druge ljude koji nisu kod tebe dolazili i iskreću riječi na pojedinim mjestima govoreći: ako vam se da to i to, prihvatite, ali ako vam se to i to ne da, oprezni budite. I za onog koga Bog tjedne na kušnju staviti, ne možeš kod Boga ništa učiniti. To su oni čija srca Bog nije htio očistiti. Na ovome svijetu sljeduje ih poniženje, a na onome svijetu čeka ih golema patnja. Mnogo slušaju laž i mnogo jedu nedopušteno. I ako ti se obrate, presudi među njima ili im okreni leđa. Ako im okreneš leđa, oni ti ne mogu ništa nauditi, ali ako budeš sudio, onda pravično između njih presudi, jer Bog uistinu voli pravične. A zašto bi uzimali tebe za sudiju kad imaju Tevrat, u kojem su Božji propisi, te kad će se i poslije toga na drugu stranu okrenuti, jer oni ne vjeruju? Uistinu, mi smo objavili Tevrat u kojemu je uputa i svjetlo. Prema njemu su onima koji su se držali jevrejstva sudili vjerovjesnici koji su bili predani čistom vjerovanju, kao i rabini
i svećenici u mjeri u kojoj je bila sačuvana Božja knjiga i u kojoj su joj svjedocima bili. I zato nemojte se bojati ljudi, nego se mene bojte i nemojte trgovati mojim ajetima radi neke neznatne dobiti. I oni koji ne budu sudili prema onome što je Bog objavio, oni su zapravo nevjernici. I propisali smo im u njemu da ide glava za glavu, oko za oko, nos za nos, uho za uho i zub za zub, te da i za rane treba poravnanje. Ako milosrdno od toga odustane, za njega će to biti iskupljenje za grijehe. I oni koji ne budu sudili prema onome što je Bog objavio, pravi su nasilnici. Poslije njih poslali smo Isaa, sina Merjemina, kako bi potvrdio Tevrat objavljen prije njega, i dali mu Inđil u kojem je uputa i svjetlo i koji predstavlja potvrdu Tevrata objavljenog prije njega, te uputu i pouku onima koji se čuvaju. I neka sljedbenici Inđila sude prema onome što je Bog u njemu objavio, a oni koji ne budu sudili prema onome što je Bog objavio, pravi su griješnici. I tebi smo objavili knjigu s istinom, da potvrdi sve knjige objavljene prije nje i da nad njima bdije. I zato sudi među njima prema onome što je Bog objavio i nemoj se povoditi za njihovim prohtjevima na štetu istine koja ti je došla. Svima smo od vas dali odgovarajući zakon i odgovarajući put, a da je Bog htio, jednim bi vas narodom učinio. Međutim, On hoće da vas iskuša u onome što vam daje i zato se natječite u činjenju dobrih djela. Na svima vama je da se Bogu vratite i On će vas o onome u čemu ste se razilazili obavijestiti. Dakle, sudi među njima prema onome što je Bog objavio, ne povodeći se za njihovim prohtjevima, i čuvaj ih se, da te ne zavedu od nečega što ti je Bog objavio. A ako se oni okrenu, znaj da to samo Bog hoće, da ih zbog nekih njihovih grijeha unesreći, jer su mnogi ljudi uistinu griješnici. Zar bi htjeli da im se kao u pagansko doba sudi? I ko to može narodu koji čvrsto vjeruje bolje od Boga da sudi? O vi koji vjerujete, nemojte uzimati Jevreje i kršćane za prisne prijatelje, oni su jedni drugima prijatelji. Oni između vas koji s njima blisko prijateljstvo zasnuju, njima i pripadaju. I Bog uistinu neće uputiti na pravi put ljude koji nasilje čine. I vidjet ćeš kako se oni čija su srca bolesna jagme oko njih, govoreći: bojimo se da nas ne zadesi kakva nesreća, jer Bog može donijeti pobjedu ili nešto drugo od sebe, pa da se oni pokaju zbog onoga što su u svojim dušama tajili. Oni koji vjeruju kazat će: jesu li to oni koji su se zaklinjali Bogom kao najkrupnijom svojom zakletvom, da su oni sigurno s vama? Njihova djela bit će obezvrijeđena i postaće gubitnici. O vi koji vjerujete, ako se neki od vas odmetnu od svoje vjere, neka znaju da će Bog svakako dovesti umjesto njih ljude koje će voljeti i koji će njega voljeti, te biti ponizni prema vjernicima, a pred nevjernicima ponositi, i koji će se boriti na Božjem putu, ne bojeći se ničijeg prijekora. To je Božja blagodat koju On daje kome hoće, a Bog posjeduje veliko obilje i sve dobro zna.
Vaši prijatelji su samo Bog i njegov poslanik, te oni koji vjeruju, oni koji namaz klanjaju i zekijat daju i pri tome su skrušeni. Onaj ko za prijatelje uzme Boga i njegova poslanika, te one koji vjeruju, neka zna da će Božja stranka sigurno pobijediti. O vi koji vjerujete, nemojte one koji uzimaju vašu vjeru za podsmijeh i zabavu, svejedno bili to oni kojima je data knjiga prije vas ili više bošci, uzimati za prijatelje i čuvajte se Boga ako doista vjerujete. I kad pozivate na namaz, oni to za podsmijeh i zabavu uzimaju, a to je zato što su to ljudi koji ne razabiru. Reci, o sljedbenici svetih knjiga, zar ćete nam se svetiti samo zato što vjerujemo u Boga i u ono što nam je objavljeno, kao i ono što je objavljeno ranije i što ste većina vas griješnici? Reci, hoćete li da vam kažem ko će kod Boga još gore od njih proći? Oni koje je Bog prokleo i na koje se rasrdio, pa ih je u majmune i krmke koji šejtana obožavaju pretvorio. Takvi su na najgorem mjestu i najdalje su od pravoga puta zalutali. I kad dođu kod vas, oni govore, vjerujemo. Međutim, oni dođu kao poricatelji, a takvima i odu, ali Bog dobro zna ono što skrivaju. I vidjet ćeš kako su mnogi od njih pohitni u griješenju, nasilju i korišćenju nedopuštenog. Ružno li je bez sumnje to što oni rade? Zašto ih rabini i svećenici ne odvrate od griješnih riječi i korištenja nedopuštenoga? Ružno li je nesumnjivo to što oni čine? Jevreji kažu, Božja ruka je stisnuta. Stisnule se njihove ruke i prokleti bili zbog toga što govore. Ne, njegove ruke su otvorene, ali dijeli onako kako on hoće. I ono što ti tvoj Gospodar objavljuje mnogima od njih će posigurno dodatno pojačati osiljenost i nijekanje i također ubacili smo među njih neprijateljstvo i mržnju sve do kijametskoga dana, tako da kad god upale vatru radi borbe, Bog je ugasi i oni se smutnji po zemlji okrenu, a Bog ne voli smutljivce. A kad bi sljedbenici svetih knjiga uzvjerovali i pričuvali se, pobrisali bismo njihove grijehe i uveli bismo ih u bašće uživanja. I isto tako, kad bi se pridržavali Tevrata i Inđila, kao i drugoga što im je njihov Gospodar objavio, imali bi jela i odozgo iznad sebe, kao i odozdo ispod svojih nogu. Među njima ima određen broj onih koji su umjereni, ali većina ih veoma ružne stvari radi. O poslaniče, dostavi ono što ti se objavljuje od tvoga Gospodara, jer ako to ne učiniš, nisi izvršio zadaću kojom te zadužio, a Bog će te od ljudi zaštititi. Uistinu, Bog ljude koji poriču neće na pravi put uputiti. Reci, o sljedbenici svetih knjiga, vi niste ni na čemu sve dok se ne budete pridržavali Tevrata i Inđila, kao i drugoga što vam je objavljeno od vašega Gospodara. Ono pak što se tebi od tvoga Gospodara objavljuje, pojačat će zasigurno kod mnogih od njih osiljenost i nijekanje, i zato nemoj tugovati zbog tog naroda koji poriče. Uistinu, oni koji uzvjeruju, te oni koji se drže jevrejstva, kao i Sabijci i kršćani koji vjeruju u Boga i u onaj svijet i čine dobra djela, za njih se ne treba bojati
i oni ne trebaju tugovati. Mi smo prihvatili od Izraelićana zavjet i slali smo im poslanike, ali kad god bi im neki poslanik došao s nečim što im se nije sviđalo, jedne su lašcima proglašavali, a druge ubijali. I mislili su da neće biti kušnje, jer su i slijepi i gluhi bili. Zatim im je Bog oprostio, ali su mnogi od njih opet slijepi i gluhi ostali. Međutim, Bog ono što oni rade dobro vidi. Zanijekali su zasigurno oni koji kažu: Bog, to je Mesih, sin Merjemin. Jer Mesih je govorio: O Izraelićani, robujte Bogu, mom i vašem gospodaru. Onome ko prirekne Bogu druga, Bog će zabraniti džennet i utočište mu je vatra, i nasilnici neće imati nikakvih pomagača. Zanijekali su svakako i oni koji kažu: Bog je jedan od trojice, jer nema božanstva do Boga jednoga. I ako ne prestanu tako govoriti, one između njih koji poriču stići će sigurno bolna kazna. Zašto se ne pokaju Bogu i od njega oprost ne zamole? Jer Bog mnogo prašta i jako je milostiv. Nije Mesih, sin Merjemin, ništa drugo do poslanik, prije kojega su dolazili i odlazili poslanici, a i njegova majka velika je priznavateljica istine, i oboje su uzimali hranu. Vidi kako im obrazlažemo dokaze, a vidi kuda su se oni odmetnuli. Reci, zar ćete mimo Boga robovati nečemu što vam nije u stanju ni štetu, niti pak korist pribaviti? A Bog je onaj koji sve čuje i koji je sveznajući. Reci, o sljedbenici svetih knjiga, nemojte mimo istine u svojoj vjeri pretjerivati i nemojte slijediti prohtjeve ljudi koji su, skrenuvši s pravoga puta, još ranije zalutali i mnoge u zabludu odveli. Oni među Izraelićanima koji su poricali, prokleti su jezikom samoga Davuda kao Isa, sina Merjemina, jer su neposluh pokazali i nasilje činili. I nisu jedni druge od griješnih radnji koje su radili odvraćali. Ružno je zaista ono što su radili. Vidjet ćeš kako se mnogi od njih druže s onima koji poriču. Ružno je doista ono što sami sebi pripremaju, da se Bog na njih rasrdi i da vječno u patnji ostanu. A da vjeruju u Boga i vjerovjesnika, te u ono što mu se objavljuje, ne bi ih za prijatelje uzimali. Međutim, mnogi od njih su griješnici. Vidjet ćeš zasigurno da su vjernicima najljući neprijatelji Jevreji i višebošci, kao što ćeš svakako vidjeti da najviše ljubavi prema vjernicima gaje oni koji govore: mi smo kršćani. To je stoga što među njima ima svećenika i monaha i što se oni ne ohole. Kad slušaju ono što se objavljuje poslaniku, vidiš kako im se zbog onoga što znaju od istine oči suzama ovlaže. I oni reknu: Gospodaru naš, mi vjerujemo i zato nas upiši među posvjedočitelje. I reknu također: šta je nama pa ne vjerujemo u Boga i u istinu koja nam je došla, a htjeli bismo da nas Gospodar naš uvede u džennet s ljudima koji su dobri. I Bog će ih zbog onoga što govore nagraditi bašćama podno kojih teku rijeke, da vječno u njima borave, i to će biti nagrada za sve one koji dobra djela čine. A kad su u pitanju oni koji poriču i naše ajete lažnima smatraju,
oni će dopasti džehennema. O vi koji vjerujete, nemojte za lijepe stvari koje vam je Bog dopustio govoriti da su zabranjene. Samo ne prekoračujte granice, jer Bog ne voli one koji granice prekoračuju. I jedite ono čime vas Bog opskrbljuje, kao nešto što je dozvoljeno i lijepo, i čuvajte se Boga u kojega vjerujete. Bog vas neće kazniti ako pri zaklinjanju omašku napravite, ali će vas kazniti ako svjesno prisegu pritvrdite. Iskupljenje zato bit će da 10 siromaha nahranite, i to hranom kakvom prosječno svoje ukućane hranite, ili da ih odjenete, ili pak da jednoga roba oslobodite. Onaj ko ne imadne mogućnosti za to, neka posti 3 dana. To je iskupljenje za vaše zakletve, ukoliko se zakunete pa zakletvu prekršite. I vodite računa o svojim zakletvama. Tako vam Bog obrazlaže svoje ajete, kako biste bili zahvalni. O vi koji vjerujete, opojna pića, kocka, kipovi i strjelice za gatanje samo su poganluk koji šejtan proizvodi, i zato se toga klonite kako biste se spasili. Šejtan jedino hoće da kroz vino i kocku ubaci među vas neprijateljstvo i mržnju, te da vas odvrati od spominjanja Boga i od namaza. Pa hoćete li se okaniti? I pokoravajte se Bogu, i pokoravajte se poslaniku, i budite oprezni. A ako se na drugu stranu okrenete, znajte da naš poslanik nije dužan ništa osim da jasno dostavi. Neće se oni koji vjeruju i čine dobra djela ogriješiti onime što pojedu, budu li se čuvali i vjerovali te dobra djela činili, potom se budu i dalje čuvali i vjerovali, pa zatim, nastavljajući se čuvati, budu dobročinstvo činili, jer Bog dobročinitelje voli. O vi koji vjerujete, Bog će vas sigurno iskušavati na neki način i preko lova divljači, koja će vam dolaziti na dohvat ruku i kopalja, kako bi Bog utvrdio koga se boji bez obzira na skrivenost. A koji poslije toga prekoračenje napravi, slijeduje ga bolna kazna. O vi koji vjerujete, dok ste pod ihramom, nemojte divljač ubijati. Kazna za onoga od vas ko to hotimično učini, jeste da dotjera do Kabe i zakolje kao kurban jednu domaću životinju, primjerenu onoj koju je ubio, što će procijeniti dvojica pravičnih između vas, ili da se iskupi tako što će nahraniti više siromaha, ili srazmjerno tome postiti, kako bi iskusio posljedice svog ružnog postupka. Bog će preći preko onoga što je prije bilo, ali ko to ponovo učini, njega će Bog kazniti, jer Bog je moćan i on namiruje račune. Dopušten vam je lov na moru i hrana iz njega, kao uživanje i za vas i za putnike, ali vam je zabranjen lov na kopnu dokle god ste pod ihramom. I čuvajte se Boga pred kojim ćete biti okupljeni. Bog je sveti hram Kabu, kao i sveti mjesec i kurbane, zajedno s njihovim oznakama radi ljudi uspostavio, i to da biste vidjeli da Bog zna ono što je na nebesima i što je na zemlji, te da Bog sve dobro zna. Znajte da Bog žestoko kažnjava, ali i da mnogo prašta, i da je milostiv. Na poslaniku je samo da dostavi, a Bog zna i ono što iskazujete i ono što prešućujete. Reci, ne može se
izjednačavati nevaljalo sa onim što je dobro, makar te i iznenadilo mnoštvo nevaljaloga. Zato se pričuvajte Boga, ovi koji ste razboriti, da biste se spasili. Ovi koji vjerujete, nemojte pitati o stvarima koje će vam naškoditi ako vam se otkriju, jer će vam ako budete pitali o njima dok se Kur'an objavljuje biti otkrivene. Preko onog dosadašnjega Bog je prešao, jer Bog mnogo prašta i veoma je blag. Već su neki ljudi prije vas o njima pitali, ali su ih kasnije zanijekali. Nije Bog propisao ni Behiru, ni Saibu, ni Vesilu, kao ni Hama, nego oni koji poriču podmeću Bogu laži i većina njih nemaju pameti. I kad im se kaže priđite onome što je Bog objavio i poslaniku, oni odgovaraju dovoljno nam je ono na čemu smo naše pretke zatekli. Pa zar, iako im preci nisu ništa znali i nisu na pravom putu bili? Ovi koji vjerujete, obaveza vam je da se brinete o sebi. Neće vam nauditi onaj ko je zalutao ako ste na pravom putu. Bogu se svi vraćate i On će vam predočiti ono što ste radili. Ovi koji vjerujete, u slučaju oporuke nekoga od vas kome se primaknula smrt, neka vam svjedoci budu dvojica pravednih između vas, ili ukoliko ste se zatekli na putu, a jave se nagovještaji skore smrti, dvojica drugih mimo vas. Tu dvojicu zadržite poslije obavljenog namaza, pa neka se, ako šta posumnjate, zakunu Bogom izjavivši: nećemo ni po koju cijenu time trgovati, makar se i o nekome od bližnjih radilo, i nećemo prešutjeti ono čemu je Bog svjedok, jer bismo se uistinu tada svrstali među griješnike. Ali ako se pokaže da su njih dvojica napravili neki prekršaj, onda umjesto njih dvojica drugih, i to između onih koje prihvate dvojica najprečih nasljednika. I neka se Bogom zakunu. Naše svjedočenje vjerodostojnije je od svjedočenja one dvojice, i mi nećemo nikakav prekršaj napraviti, jer bismo uistinu tada nasilje počinili. To najbolje jamči da će vjerodostojno posvjedočiti i tako će se najviše plašiti da bi zaklinjanje, nakon što su se oni zakleli, opet moglo ponovljeno biti. I bojte se Boga i poslušajte, jer Bog neće uputiti na pravi put ljude koji se prepuste griješenju. Onoga dana kad Bog sakupi poslanike i upita: kakav ste odziv imali? Oni će odgovoriti: ne znamo mi, jer si zapravo samo ti istinski poznavalac onoga što je skriveno. Bog je govorio Isau: o Isa, sine Merjemin, sjeti se moje blagodati prema tebi i tvojoj majci, kad sam ti, poduprijevši te ruhi kudusom, omogućio da govoriš ljudima i u bešici i u zrelosti, i kad sam te podučio knjizi i mudrosti, kao i Tevratu i Inđilu, i kad si s mojim dopuštenjem napravio od zemlje nešto u obliku ptice i u to puhnuo, pa je s mojim dopuštenjem postalo ptica, i kad si s mojim dopuštenjem liječio slijepce i gubavce, i kad si s mojim dopuštenjem dizao mrtve, i kad sam maknuo od tebe Izraeličane, onda kad su oni među njima koji su poricali rekli: ovo je samo jedna obična čarolija. I kad sam nadahnuo Havarijune da vjeruju u mene i moga poslanika, pa su oni rekli: vjerujemo
i budi svjedokom da smo mi pravoj vjeri predani. Kad su Havarijuni kazali: O Isa, sine Merjemin, može li nam tvoj gospodar kakvu trpezu s neba spustiti? On je odgovorio: pričuvajte se Boga ako vjerujete. Oni su kazali: mi želimo s nje jesti, ali i da nam se srca uspokoje, te da se uvjerimo da si nam rekao istinu i da o njoj svjedočimo. Isa, sin Merjemin, je zamolio: O Bože, gospodaru naš, spusti nam s neba trpezu, da nam bude blagdanom, kako nama prvim, tako i onim potonjim, kao i jednim znamenjem od tebe, i opskrbi nas, jer ti si skrbitelj najbolji. Bog je odgovorio: ja ću vam je doista spustiti, ali one među vama koji poslije toga budu poricali, kaznit ću kaznom kakvom nikoga drugog od ljudi neću kazniti. I kad Bog na kijametskom danu upita: O Isa, sine Merjemin, jesi li ti govorio ljudima: prihvatite mene i moju majku za božanstva mimo Boga? On će reći: slavljen neka si ti, nije meni bilo potrebno da govorim ono što nemam pravo. Da sam to govorio, ti bi to svakako znao. Ti znaš šta je u meni, a ja ne znam šta je u tebi. Uistinu ti si onaj koji dobro zna ono što je skriveno. Ja im nisam govorio ništa drugo osim onoga što si mi ti naredio. Klanjajte se Bogu, mome i svome gospodaru, i bio sam svjedokom nad njima dok sam među njima bio, a kad si mi dušu uzeo, ti si ih ostao nadzirati i ti si svemu svjedok. Možeš ih kazniti, jer tvoji su to robovi, a možeš im i oprostiti, jer ti si onaj koji je moćan i koji je mudar. Bog će reći: ovo je dan u kojem će se iskreni okoristiti svojom iskrenošću. Njih sljeduju bašće podno kojih teku rijeke, da vječno u njima borave. Bog je zadovoljan njima i oni zadovoljni njime. To je ona veličanstvena pobjeda. Bogu pripada vlast na nebesima i na zemlji, kao i onom što je na njima, i on sve može.